pjesnikinja je Vera Belić iz Vancouvera, ponovno. Gospođa Velčić, profesorica također, svi su profesori. Ova pjesma ima naslov Amen. Nisu svi profesori, imaju tehničar. Kad dođem na livade, što vrijeskom i majčinom dušicom drhte, pa kad legnem na zemlju, da nebo s proljetnom dugom gledam, pustite, neka se sve gorske vode u moje žile stoče, da ljubav doma ne žeđam. Pa kad vrijesci tamo opet počnu rasti i ciklama koja na tom grobu cvasti, napišite na moj vječni kamen, u domovini umre. Amen. Još jedan pljesak za naše pjesnike.